Znate li poslati SMS? Naravno da znate. No pravo pitanje nije znate li poslati, nego koliko dnevno poruka pošaljete sa svoga mobitela. Ako poput mene dnevno pošaljete tek do 5 poruka, onda ćete možda teže razumjeti... Samo malo. Ovisnost o slanju SMS poruka. No takva je ovisnost već medicinski zabilježena. Dr. Andreas Herter iz Klinike za liječenje ovisnosti u Hanoveru procjenjuje da je o slanju SMS poruka ovisno 380 tisuća osoba. On takvu ovisnost smatra ozbiljnom bolešću zbog toga što uzrokuje mentalnu i financijsku štetu. Liječio je tineđera koji je potrošio 8900 eura neprestano šaljući poruke ljudima koje nije čak ni poznavao. I bračni par koji je komunicirao isključivo putem SMS-a čak i dok je boravio u istoj prostoriji. U Danskoj je također klinika specijalizirana za liječenje ovisnosti počela pomagati ljudima ovisnima o slanju poruka. A sve se više poruka dnevno šalje i u Hrvatskoj. Koliko dnevno pošalješ SMS poruka? Pa negdje 50, tako moglo bi se reći. Do 20 kuna dnevno. 30, 40. Pa više od 10, a možda manje od 20. Jesi li zabrinut za sebe s obzirom na takav veliki broj? Ne. To ovisi od tog, da li imam curu ili ne. Ako imam curu, onda puno šaljam, ako nemam, onda ništa ne šaljam. Ali ono s dečkom, uglavnom ovako frendicama puno manje poruka. Znaš li da su već zabilježeni medicinski slučajevi ovisnosti o slanju SMS-a? Da, gledao sam to na televiziji i ne brine me, ni malo. Znači ti ne smatraš sebe ovisnikom? Ne. U Velikoj Britaniji mlađima od 16 godina ne preporučuje se uporaba mobitela i to zato što biološke strukture mozga nisu do kraja razvijene, a sigurno je da mobiteli utječu na mozak. No istraživanja još nisu dokazala je li taj utjecaj štetan, odnosno trajan, kaže psihologinja Dubravka Miljković. Dubravka, ovisnost o slanju poruka, pa je li to uopće moguće? Moguće biti ovisan o tome? Pa, ni sami stručnjaci koji se bave pitanjima ovisnosti nisu jednoglasni da li to proglasiti za ovisno zapravo ili ne. Jer kažu neki kako možemo uopće uspoređivati tu glupost sa ozbiljnim ovisnostima koje nose godišnje stotine tisuća života kao što je recimo ovisnost o alkoholu ili drogama. Veli, to je samo glupa navika koju tako treba tretirati, naviku poput kopanja nosa, ništa drugo. Ali ako gledamo na posljedice, onda kad malo pogledamo i oko sebe, onda možemo doista vidjeti da i to može imati gadnih posljedica. Neki jako velike račune nabijaju, neki se potpuno izoliraju. Sredstvo za komunikaciju tako može postati sredstvo za otuđenje. A face u društvu postaju oni kojima mobitel stalno zvoni. Ako si u društvu pa ne dobivaš poruke stalno, mislim onda stvarno počneš osjećati loše. Kao gle, manje vrijedim, nemam puno prijatelja koji bi mi poslali, nikome se neće sjetiti. Samo malo. Moram završiti poruku. Aha, dobro, sam Ovako se naravno ne smijemo ponašati. Koliko dnevno pošalješ SMS poruka? 1 do 2. Neki bi rekli izrazito malo, zašto? Pa ne želim da neka multinacionalna kompanija zarađuje na meni. Zašto ih šalješ? Jesu one nužne ili zabave? Pa i nužne i zabave, jedno i drugo. Što misliš o ljudima koji šalju dnevno 30-ak, 40-ak poruka? Mislim da je to ovisnost, pomodnost i takve stvari. Misliš li da možeš postati i ovisna ako pretjeraš? Pa mislim da ne. Postoji li dobna skupina koja je podložnija postati ovisna o slanju SMS poruka? Da, to su najviše su ugroženi mladi. Mladi ispod 16 godina. Kod nas još nema podataka da je neko se prijavio na neko odvikavanje od mobitela, ali recimo u Londonu postoje podaci da od 55 osoba koje su baš na liječenju, koji inače traje recimo 3 mjeseca tamo, da ih je čak 49 mlađih od 16 godina. Kako biste vi liječili nekog ovisnog o slanju SMS poruka? Uskratili biste mu mobitel? Taj mobitel i slanje poruka očito nešto predstavlja toj osobi. Znači zašto ja šaljem te poruke? A tu su vjerojatno ima puno individualnih uzroka i tako najprije treba otkriti zašto
to netko radi, da li nema možda dovoljno samopouzdanja, da li misli da nema dovoljno prijatelja, da li se ne usudi pristupiti nekome na drugi način nego tako bezopasno, jel, putem mobitela, a onda raditi na tome. Imam prijatelja koji kad izađe van samo tipka po tom mobitelu i asocijalan je skroz. Kad bih ti rekla ajde dva dana ne pošalje ni jednu poruku, misliš da bi uspunila taj zadatak? Ispunila bi, ali teško. Ali mogla bi. Što je tako lijepo u slanju poruka? Pa najljepše je dobiti poruku nazad, odgovor. Kako bi netko mogao sam sebe testirati i otkriti je li doista ovisan o tome? Je li broj poruka nekakav pokazatelj? Ako šaljem 50 poruka dnevno? Pa tu bi se već trebalo zabrinuti ako 50 poruka šaljete dnevno. Ali sve ono, svaki onaj osjećaj kad ono osjećam neodoljivu potrebu da sad uzmem mobitel i nekome pošaljem jer mislim da ne znam što će se dogoditi ako to ne napravim, onda znači da ipak imam problem. Je li ti se kada dogodilo da si pomislila ajme danas sam stvarno pretjerala, ne bi smjela više poslati? O, da. Desi mi se to koji put. Je li to čisto iz financijskih razloga ili iz nekakvih? Ne, neka stvarno presjedujem, ali više i zabave na ne spotu. Da, danas je bez mobitela gotovo nemoguće. U Maleziji se muškarci, samo oni prema islamskom zakonu, mogu razvesti od svojih supruga i putem SMS-a, što otvara sasvim novu budućnost za taj short message service, a možda i sasvim nove ovisnosti.